Jel imaš minut? Imam, reći. Sport, sport, ba. Onaj, kako ti se čini odradio s prvi trening sa prezentacijom, kako ti se čini sve? Pa sjajno, ja sam prezadovoljan i tako sretan što sam tu i nadam se da ću onaj, da prodam ovo i da se odužim ti ljudima koji vjerujem. Izmamio si u par navrata aplauze ovih naših navijača što su bili na tribini, kakav je osjećaj? Pa sjajno, ja se trudim da što bolje, onaj, što bolje odradim trening i tako mi je drago bilo što su naši ljudi to znali. Selektor Sušić mi je najavio malo prije razgovor za Sport Sport Ba da će dobiti priliku najvjerovatnije sad u subotu. Kakav je osjećaj? Pa mislim da je to za mene jedna velika stvar i ja ću pokušati da se podužim selektoru na povjerenju, da pružim što bolje partiju. Druže, hvala ti puno i puno sreće. Ćao.